60 prepone, 14-50. Alden Melon, član Aska iz Splita, prvi pokušaj. A28. Počinje druga serija, proskoka. Za 3 minute, dakle, start prve od 8 skupina, 200 metara kadetkinje. I 1.58, bila je to dakle prva skupina na 200 metara, a nas očekuje još 7 skupina, sljedeća dakle druga skupina, ponovno dvije trkačice, Miletić, Barbarić. Skupine 200 metara. Čekamo start treće skupine. A mi dalje pratimo 28, 12, Kuhanđić i Debelić, 4 skokačice, dakle pođete se. Ovo vrijeme, 7 skupina i zaslužuje dakle 27, 73. Za proglašenje trojica najboljih u troskoku seniori. A za malo više od 5 minuta. Učite mi stati, dakle, srad te u jednoj skupini, dakle, Šimić, Sakač, Novak, Ranić, Kolić i Sušac. A u 14.15 imat ćemo, dakle, isto mislim. Treći otrka 60 prepone. 1000 metara, još jedna lipa teza. Osobni rekord 29.58, Grgo Ravić također, 24.7.23. Matko Belčić. U troskoku nastupaju izvan konkurencije Jovana Ilić, Atak Subotica, 13.61, bio je rezultat. Skaču i Kovačić i Ljubić sa 9, a Kević, Dalić, Maković i Korović sa 1, 5. Zastavica, dobar dolazak na dasku, Paolo Porović u prvoj steri i vidjet ćemo sada koliko je to daleko.
pameti. Sekiš, prate, Aglavić, 12.20.